LAG Šumanovci je partner na projektu Kluba 7 koji provodimo cijelu ovu godinu, znači čak i od prošle godine. LAG Šumanovci se nalaze u istočnom dijelu Vukovarsko-srijemske županije, obuhvaća jedan grad Županju i pet općina, to su Bošnjaci, Štitar, Vrbanja, Drenovci i Gunja. Djelujemo od 2010. godine i okupljamo ove naše domaće OPG-ovce i sve ostale proizvođače na našem području, a isto tako i udruge koje djeluju u društvenom životu svih ovih općina, isto tako grada Županje. Ono što je bitno možda spomenuti da su LAG-ovi ti koji su pokrenuli upravo tu suradnju, nešto što je nedostajalo na ovom našem području, a moramo svakako istaknuti da su općine i grad Županja dali tu veliku podršku kao i naša županija. Danas smo ovdje u Slavonskoj kući u općini Bošnjaci, koja je od prošle godine praktički stavljena u funkciju kao jedan centar poljoprivrede i ruralnog razvoja i ona se koristi svakim danom u pravilu sve više. Promoviramo je upravo u tom nekom seoskom turizmu i našoj tradicijskoj proizvodnji kako hrane, tako i ostalih proizvoda. Ova kuća prvenstveno služi za potrebe promocije naših Bošnjaka kulinara, imamo 4 velika proizvođača suhomesnatih proizvoda za promociju rakije, isto imamo 3 proizvođača velika, imamo za promociju naše šlinge, pošto su Bošnjaci nadaleko poznati po šlingama, pa i pokojni Kićo Slabinac je pjevao, Bošnjaci se nadaleko znaju po Vorci i Šlingeraju, evo i oni imaju jednu svoju postavu tu, dakako da imamo i pekmezara, proizvodnju meda i svega onoga što čini Bošnjake prepoznatljivom u turističkom smislu. Imamo i naše vjerove gdje smo zajedno sa gradom Otokom osnovali turističku zajednicu područja, znači grad Otok, Vrbanja i Bošnjaci, gdje ćemo zajednički promovirati područje ovog spačvarskog bazena i ovaj ruralni turizam. Evo, Bošnjaci imaju 120 ležaja, imamo šumarski muzej, svetište i jako puno toga za pokazat i mislimo da ćemo sa ovim iskorakom, imamo još u planu dosta evropskih projekata koje ćemo zajedno uvezati sa našom prepoznatljivošću i nadamo se da će i to uroditi ostankom ljudi na ovom području. Igrom slučaja, ja sam bio prvi predsjednik LAG-a Šumanovci. Evo i preko LAG-a smo prošli jedan projekt, to je projekt uređenja našega doma, Doma kulture, tako da imamo i sa LAG-om, odnosno i naši proizvođači, ove koje sam sve spominjao, kulinari, pekmezari, voćari, rakijaši, svi oni imaju izuzetno dobru suradnju sa LAG-om Šumanovci i to je jako jedna lijepa priča gdje i oni se uklapaju vrlo dobro u ove evropske projekte i promociju evo našega lokalnog turizma. Poslije ove Slavonske kuće otićemo u Hrvatski šumarski muzej koji se nalazi isto tako u općini Bošnjaci u ovom našem mjestu, a izgrađen je davne 1869. godine, tako da ima daleku i duboku povijest kako našeg hrasta lužnjaka, spačvanskog bazena, tako i svih ostalih popratnih sadržaja koji se vežu uz šumarstvo. Znamo da je poseban i svakako je njegov sadržaj poseban po onome što pruža i što se može prikazati.
odlazimo na svetište Majke Dobre Nade. To je svetište koje je najstarije u Vukovarsko-srijemskoj županiji i upravo ove godine slavi 650 godina postojanja. Tako da ćemo danas imati priliku sudjelovati ne samo u čarima tog svetišta i onome što ono ima poseban jedan mir i koju ugodu daje, jer se nalazi u Slavonskoj šumi između sedam hrastova, gdje je jedna mala kapelica upravo posvećena Majkoj Božji. Tu su postali Franjevci još u 14. stoljeću, kada su oni imali svoj samostan i tada su ti Franjevci odlučili napraviti kapelicu Majci Božjoj. Imamo jednu legendarnu priču po pitanju toga svetišta. Tamo je stanovala gospođa Marija Dermišek. Ona je imala dva sina, jedan od te dvojice sinova je bio jako raskućan, znači trošio je previše sredstava i novaca i oni su bili jako siromašni zbog toga i ona je otišla kod kapelice Majke Božije i molila je se za njegov bolji život i da on bude dobar čovjek i kako se stalno plakala zbog njega, ona je u biti oslijepila. Nakon toga došla je Majka Božja i rekla da ode, da nađe u šumi područje gdje se nalazi između sedam hrastova i da na tom području ima zdenac i da u tom zdencu opere svoje lice da će tako progledat. Ona je progledala, a nakon toga njezin sin koji je bio raskućnik se zaredio i postao svećenik. I upravo zbog toga je Majka Dobre Nade. Znači da uvijek postoji nada koja je dobra i da se sve može na kraju ispasti dobro. Općina Gunja u kojoj se nalazi to svetište zajedno sa općinom Drenovci isto su tako uložili velika sredstva kako bi to svetište sačuvalo i kako bi ga obnavljali kroz sve ove godine. Nakon toga odlazimo u Šokačku Lejdi. To je od prošle godine otvoren seoski turizam obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva Maroševac. To je mlada obitelj koja se odlučila da čuva tradiciju ovoga kraja i da ljudima koji dolaze ovdje, svim posjetiteljima, pruži taj jedan doživljaj tradicije i ne samo toga, nego i posebnosti Županje kao takve. Grada na Savi, graničarskog grada koji čuva naše granice. Tamo ćemo osim slavonskog ručka koji će biti naravno tradicijski poslužen, imat ćemo i radionicu izrade, odnosno šaranja tikvica. To je također tradicijski jedan obrt koji se bavi izradom tog suvenira koji je prepoznatljiv za ovaj kraj. Ovo je kuća za odmor Šokačka Lejdi, naziv je dobila po županjki koja je bila šokica, udala se za engleskog industrijalca, to je da postala jedna zabranjena ljubav između njegove i njene obitelji, ali oni su ipak ljubav je pobjedila, vjenčali su se. Pa oni su došli tu zbog iskorištavanja spačvanskih šuma, zbog iskorištavanja hrasta. U hrastu je bio tanin koji njima trebao za bačvarsku industriju i za štavljanje kože. Tako da su vidjeli tu profit iz tih spačvanskih šuma. Njih sedam industrijalaca je došlo ovdje u Županju, napravili tvornicu tanina. Između njih tih sedam je bio jedan, dakle, Fred Heborn koji je bio neoženjen i naknadno se oženio sa djevojkom Katarinom Horvatović. Želja nam je bila u razgovoru sa našim gradskim muzejom Županja, dakle da ovoj kući damo nekakav ime koje bi ponudili našim turistima jednu priču. Znači, ne samo kuća za odmor, ali da ima nekakvu poveznicu, da uz tu kuću mogu i čuti o povijesti same Županje, s čim se mi i dičimo. Sa dolaskom Engleza, Županja je koljevka nogometa, tenisa, čak i pola.
Znači imamo slike gdje su Englezi igrali polo, gdje su igrali tenis, gdje su imali nogomet, a dakako imamo i fizički nekakvi tu prvu nogometnu loptu koja je ovdje upravo u susjedstvu ove kuće pronađena. I evo, dakle, imamo puno toga, pa smo s tim imenom i dali naziv kući. Dajemo taj jedan poseban, specifični ugođaj življenja nekadašnjih šokaca. U kući je jedan zaista bogat namještaj koji se rijetko gdje može vidjeti. To je ključno bilo u izrazito bogatim kućama. Ko se razumije, vidi se da stilovi u samoj kući nisu mijenjani, da je kroz cijelu kuću, dakle, odiše upravo taj Alt-Deutsch namještaj koji je zaista oku jako lijepo osobno. Ja ga od svih tih stilova najviše i volim.